vas, gospodo, što ste dopustili da gladuju dok ste vi bili siti. Zato što je vama bilo toplo, a njima hladno. Dok ste vi glasili žeć pićem i po vlastitom izboru u željenim količinama, njih ste osudili na jušnu žlitu vode dnevno. Gospodo sabornici, vaše dane ste provodili u svojim luksuznim domovima te isto takvim uredima, a Vukovarcima ste dodijelili vlasne i tamne podrume. Za vaše noći odabrali ste tople i neke pokrivače, njima ste prepustili mokre i smrdljive deke. Zar zaista mislite da su zato svi ovi ljudi dali svoj glas? Zašto ste naše dede i našu djecu osudili na kraskavost? Da li su ove infekcije svijeta rezervirane za djecu Vukovara? Optužujem vas, gospodo zastupnici, za sve njihove boli, za sav strah kojim su ispunjene dječje oči, za svaki prikučeni krik, za sve suze isplakane i neisplakane. Optužujem vas, gospodo sabornici, za svaku naživo odrezanu herojsku ruku, nogu, za svaku naživo obrađenu ranu i izvedenu operaciju. Optužujem vas za sve boli gladnih i žednih ranjenika, za sav očaj i umor naših liječnika i ostalog medicinskog osoblja. Optužujem vas za sve smrti koje su nastupile zbog nedostatka krvne plazme i adekvatnih lijekova. Optužujem vas za sav očaj borca kada je shvatio da više nema čime napuniti svoje oružje. Optužujem vas, gospodo sabornici, za trenutak iznenađenja kada su Vukovari stigli nepobitni materijalni dokazi da Republika Hrvatska raspolaže ljudstvom i svim sredstvima potrebnim za proboj puta te obranu Vukovara, ali isto ne želi biti upotrebljena, odnosno dostaviti zapovjedništvo operativne grupe Vukovar, Vinkovci, Županja, a koje je zapovjedništvo zahtijevalo za izvršenje zadatka koji je postavljen pred njih. Optužujem vas, gospodo, za svu bol trenutka na kojem je Vukovar shvatio da između vas, Hrvatskog sabora, Hrvatske vlade, predsjednika Republike Hrvatske i Četnika nema nikakve razlike. Optužujem vas, gospodo, za svu sramotu koju ste nanijeli hrvatskom narodu zastupajući ga. Hrvatski narod nije vas za ovo ovlastio i zato vas optužujem za izdaju. Optužujem vas, gospodo, zato što ste stajali ispod svetinje hrvatskog naroda, ispod hrvatske trobojnice, a izdajnice se to nikada ne smiju dopustiti. Pokaljali ste nam zastavu i zato vas optužujem. Zato što ste svojim zločinačkim ustima pjevali našu lijepu himnu koju su pjevali heroji Trpinjske ceste, heroji Lušca, heroji Nitice, Krajništa, Borova naselja, heroji Bogdanovaca, heroji Vukovara, pjevali su je dok su branili Vukovar u tijeku borbe, kad su sahranjivali raskomadane ostatke svojih prijatelja, pjevali su je dok su umirali. Optužujem vas, gospodo, što si uzimati to pravo, nedopustivo je da vi pod tim blagoslovom Vukovar umire, pjevate pesmu ljudi koje ste osudili na mučeničku smrt. Optužujem vas za sudjelovanje u masakru nad stanovnicima i braniteljima Vukovara. Optužujem vas, gospodo, za smrt Vukovara. Materijalni dokazi vaše nesumnjive krivice bit će dani na uvid hrvatskom narodu i cijeloj svjetskoj javnosti. Ne zavaravajte se da ćete vi doći prije do njih. Ne možete, garantiramo. Također garantiramo da ćete u budućnost ući i ostati u povijesti kao izdajnici i zločinci i da ćete do kraja svog života lijekati i ustajati sa sjećanjem na Vukovar. U potpisu Vukovar.